Pozdrav prijatelji! Dobrodošli u naš novi video i dobrodošli na kanal Zelena riznica. U današnjem videu radimo rezbu nektarine, pokazujemo šta treba raditi, kako treba raditi, koje je pravo vrijeme za rezbu, pokazat ćemo kako je naša nektarina izgleda u ljeto i prijeći ćemo na posao koristeći neke osnovne principe kojim ćemo pokazati kako rezbu nektarine može obaviti bilo ko, čak i obični amater koji nikad to prije nije radio. Tako je vrijeme da krenemo i da se bacimo na posao. Za početak, prva stvar koju radimo je inspekcijski pregled stabla. Nakon toga radimo par osnovnih stvari pomoću kojih će vam biti lagano orezati nektarinu. Prva stvar je da je nažalost nektarina, odnosno rezba nektarine jako brutalna, dakle što skinete više grana to bolje, ali morate poznavati neke principe. Prva stvar, sve grane koje su povljene moraju ići vani, ako ih nemate još bolje, sve grane koje idu unutra moraju ići vani. Također, ovdje vidite dosta nekih malih grana koje nisu dovoljno razvijene i one rastu prema unutrašnjosti krošnje, tako da njih moramo kloniti da naša krošnja bude slobodna i da joj lakše se podebe u sunčaju. U principu radimo mi takozvano čepiranje, ostavljamo, odnosno prikraćujemo grane, ali i prikraćujemo na jedan ili dva pupa, tako da ostavljamo neke zamjene sljedeće sezone. Ovdje vidimo par grana koje su podjednako razvijene, tako da neke od njih moraju ići, a ostavljamo one grane koje idu prema vani. Dakle, rezba nektarine je jako jednostavna. Ovdje također prikraćujemo granu na jedan pup, tako da sljedeće sezone, to je takozvano čepiranje, iz te grane možemo očekivati mladi porast, tako da svake sezone zamlađujemo naše stablo. Ovdje vidimo par grana koje su fino razvijene, međutim neke od njih su slabije razvijene, tako da moraju ići vani. Također za stablo nektarine moramo reći da od svih voćnih vrsta najbrže zastariva, tako da moramo konstantno vršiti podmlađivanje stabla. Sve neke grane koje imaju 2, 3, 4 godine moraju ići vani i mijenjaju uvijek mlade grane. Tako ako vidite neku granu koja ide visoko i pravo u zrak, obavezno ju uklonite, ali ispod nje mora ostati neki par grana koje će ih zamijeniti. To odlično vidimo na ovome primjeru, vidimo par grana koje su fino razvijene, međutim idu u zrak i mi ćemo ih skloniti. Također sitne grane nemaju dovoljno snage da se razviju za ovu sezonu i neće donijeti nikakav rod. Također vidimo ovdje da to neko rašlje koji ide visoko u zrak moramo ukloniti, tako da naš rodni potencijal ne ode visoko u zrak i ne postane hrana za ptice. Nama je bitno da nektarina rodi za nas, tako da mi možemo brati, a ne da je ptice jedu. Također, dakle, sve ovo što ide visoko u zrak moramo skratiti. Kad skraćujemo, gledajte nekako da radite skraćivanje na vanjski porast, tako da se krošnja širi u širinu, a ne da ide u visinu. Također, još jedan primjer klašnje koji imamo ovdje, gran ide daleko vani, moramo to zaustaviti i obuzdati, prekraćujemo parovi nekih sitnih grana, ostavljamo nekolike grane, to su mlade grane koje će ove sezone donijeti porast, donijet će nam plodove. U principu, rezba nektarine je jako jednostavno, također bih vam preporučio, svaki put kad radite rezbu, nakon nekih par rezova, ako niste sigurni, odmaknite se malo od stabla, posmatrajte kako ono raste, šta bi se još moglo ukloniti, iz daljine se to dosta bolje i dosta ljepše vidi, tako da nemojte bježati od toga. Tako neki osnovni principi rezbe nektarine, kao što ih uporno pokazujemo ovdje, sklanjanje grana koje rastu unutra krošnje, sklanjanje grana koje idu visoko u zrak i prekraćivanje grana koje idu previše u širinu. Prekraćivanje grana se vrši uvijek na vanjski pup, tako da postoji porast koji će se nastaviti s te grane. Također, ako imate par grana koje su podjednako razvijene i koje su konkurencije na drugoj koje se nalaze blisko u našem slučaju, proberite one koje su najslabije, uklonite i također ove koje su previše jake i koje su previše idu u zrak, to su takozvane vodopije i također morate skloniti tako da vaša krošnja bude lijepa i otvorena. U principu sad pokazujemo što smo mi to uradili. Imamo jednu granu, par smo ostavili nekih čepova i samo 2 grane koje će nam donijeti porast i plodove ove sezone. Ovi čepovi će biti super sljedeće sezone jer će iz njih izrasti neke mlade grane koje će predstaviti zamjenu za ove naše stare grane. To su ti čepovi koje pokazujemo ovdje, iz ovih će čepića izrasti nove grane i bit će naš odličan porast. Ovdje imamo jednu granu, 2 smo mladice ostavili i na ovoj također 2, sve idu prema vani, tako da je to odlično za nas. Također i na sljedećem primjeru imamo isti slučaj. Ove sljedeće sezone ovo ćemo dio potpuno prekratiti ovdje, tako da ćemo potpuno zamlatiti stablo i osigurati porast i plodove sljedećih sezona. To su ti neki čepovi koje smo ostavljali. U principu rezba nektarine nije nikakav bauk, jako je agresivna, tako da što otkinete više grana bit će bolje i bit će ljepše nektarina. Dragi prijatelji, to je to za ovaj video. Nadam se da ste nešto naučili, hvala što ste pratili i vidimo se u sljedećem videu.